Bundaš i Majlo jednostavno obožavaju travnjak. Stoga vikende često provodimo igrajući se na travnjaku kojeg nam održava Zlata. Zlati smo pak vikend namijenili za odmor. Koji je danas dan? Ponedjeljak. Zakaj? Pa Zlata danas dela, a naši zvijeri su na travnjaku. Kaj se ti ne brini. Zlata našim ljubimcima ne bu nikad. A niti susedovima. To moram vidjeti. Sam ti rekla. Eto, kao što vidite, Zlata je podobna i za one koji imaju kućne ljubimce.